Pa nemam pojma. Picula. Ivica Ivušić i Mihael Žaper Cimer i sad već duže vrijeme jako se dobro i poznaju, očito si i odgovaraju. Idemo na pitanja. Tko prvi ustaje? Dižimo. Usuglašeni. Možemo dalje. Tko će prvi na doručak? Tko nosi više nepotrebnih stvari ako ih nosi, a da ih ne koristi zapravo u hotelu? A tko nosi više pari kopački? Komu je to potrebnije? Vrataru ili veznjaku? Prvo razmimo ilaženje. Ali dobro, idemo dalje. Ovo imamo po jednu. Pa da. Tko je skloniji kofeinu, komu je kava češće potrebna tijekom dana? Da vidimo odgovor. Obojica volite popiti kavu. Znači, to je dio rituala. Da. Tko je više za mobitelom i koristite moderne tehnologije? Obojica on. A tko duže namješta frizuru? A sad će biti zanimljivo vidjeti odgovor. Znači, nema dvojbe. Nema. Tko ima više alarma na mobitelu kada je riječ o terminu ustajanja? Tko pjeva dok se tušira u kupatilu? Što najčešće? Pa nemam pojma. Picula. Uglavnom nešto mora svirati. Da, obavezno. To je znači pod obavezno. Ajmo čuti. Tko gleda više od vas dvojice filmove i serije? Tko je tome skloniji? Nemam pojma. Što najčešće, Miha? Pa nemam pojma, gledam najviše serije neke. Tko pojede sve iz mini bara? Je. Tu ste suglasni. Hrče li jedan od vas dvojice? Po izrazu lica smo vidjeli, nije čak morala ni biti odgleda ova tabla. S natpisom ja. Tko prije zaspe? U pravilu je to tako. Što si kažete prije spavanja jedan drugome? Laku noć, Cimi. Da. Redovito? Svaki put. A kad se ujutro ustajete? Pa isto, samo dobro jutro. Da, samo što nije baš dobro ako se rano vidi. Pitanje za kraj. Biste li mijenjali Cimera? Ne bi mijenjanja. Dobar tandem. Da. Odlično. Hvala vam, dečko.